Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Krenula humanitarna akcija udruge Sveti Jeronim. Održana prva ovogodišnja akcija darivanja krvi kluba Adria Chem. Koroni unatoč, turistička zajednica Kaštela u velikim pripremama. Unatoč epidemiji koronavirusa, tradicionalna humanitarna akcija u organizaciji udruge Sveti Jeronim pod nazivom I njima je Uskrs ide dalje. Kao i prethodnih godina, partner u organizaciji akcije su kaštelanske škole i vrtići. Gospodine Radan, i ove godine unatoč pandemiji koronavirusa, udruga Sveti Jeronim organizira humanitarnu akciju I njima je Uskrs, zajedno kao i svake godine do sada sa školama i vrtićima. Akcija kreće danas. Do kada traje? Evo, akcija je znači otvorena do 26.3. U svim kaštelanskim školama i vrtićima prikuplja se namirnice. Znači, to je u prilike uvijek roba koja je dugotrajna, znači koja može dugo trajati. To su namirnice kao što su sol, šećer, sokovi, kava, keksi, zatim osobna higijena za korisnike prenoćišta u biti. Cijela akcija je namijenjena i koncept je osmišljen na taj način da jedan dio znači, prikupljenih namirnica doniramo, u stvari ostavimo u nekakvoj zalihi za prenoćište za beskućnike, a svi ovi viškovi koji se skupije ćemo znači, podijeliti socijalno ugroženo stanovništvo s područja grada Kaštela. Akcija već traje nekoliko godina, kako je to izgledalo prijašnjih godina? Akcija je krenula ima jedno 5 godina, znači točno 5 godina da je akcija u tijeku. Prošle godine radi lockdowna i zatvaranja akciju smo morali svesti na trgovačke centre, znači u biti u lokalnim trgovačkim centrima stavili smo donacijske košare. Odaziv je bio dobar, mogu reći, ali ne tako dobar kao kad se to radi pod školama i vrtićima. Znači, 2019. godine akcija je bila organizirana u školama i vrtićima. I mogu reći da se onda otprilike skupilo do 1 tonu hrane, otprilike, znači svakojakih namirnica životnih, što je nama bilo dostatno da odradimo ovaj posao sa paketima, jer na mjesečnoj bazi imamo 40 do 50 paketa podijeljeno svaki mjesec socijalno ugroženim obiteljima. Sad u doba u jeku pandemije znato biti i dosta više. Kakva je situacija sada u vašem prenoćištu? Koliko imate korisnika? Znamo da je ono nadograđeno koncem prošle godine. Pa je, evo, prenoćište znači djeluje od 2013. godine. Ovim putem stvarno moram zahvaliti i gradu Kaštelima i vrtićima kaštelanski, znači dječji vrtići Kaštela koji kuhaju svaki dan topli obrok za te beskućnike. Prošle godine, znači krajem 12. mjeseca, uspjeli smo uz znači, lokalne poduzetnike, privatne osobe, kao iz donacije grada i županije, prihvatili ste dovesti u nekakvu, ajmo reći, zamišljenu misa koju smo imali od početka. Proširili smo kapacitet, sa prijašnjih je to bilo 5 korisnika, sad momentalno im može primiti 8. Ja možete za kraj još jednom pozvati sve koji su voljni donirati, gdje i do kada mogu donirati i što je najbolje da doniraju. Evo znači u svim kaštelanskim školama i vrtićima mogu donijeti namirnice, tamo će se to preuzeti. Naši volonteri 29.3. kreću znači, na teren skupljati te donacije. U tome velikom tjednu, znači u periodu od 29. do 2. znači do Uskrsa, ćemo mi svu robu znači razvrstati i podijeliti socijalno ugroženo stanovništvo s područja grada Kaštela. Već imamo nekakve liste koje su napravljene u biti za dodjelu tih paketa, a ovi ostatak, kažem, će nama služiti kao popuna za prenoćište za beskućnike. Gospodine Radan, puno vam hvala na izdvojenom vremenu. Hvala lijepa i vidimo se. Održana je prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog darivanja krvi u organizaciji Gradskog društva Crvenog križa Kaštela i dobrovoljnih davaoca krvi Adria Chem. Krv su darovale 64 dobrovoljna darivatelja, dok ih je 2 odbijeno.
Gradsko društvo Crvenog križa Kaštela i dobrovoljni darivatelji krvi Adriahem organizirali su prvu ovogodišnju akciju darivanja krvi, koja je unatoč okolnostima uzrokovanim epidemijom koronavirusa polučila dobar odaziv. Krv su darovale 64 osobe, dok su dvije odbijene. Prva je ovogodišnja akcija, nismo ovoliko očekivali svita, ali s obzirom na pandemiju koja je sada u džiru, puno se ljudi odazvalo i nije samo ovo jedna akcija koja je bila znači, u kritično vrijeme ove bolesti. Već više puta, recimo 6. mjesec prošle godine smo imali 68 ljudi i nas pa što smo dali preko 70 doza krvi smo dali na jednoj akciji. Znači svijet nije odustao, eto malo se moraju držati ovih mjera, ali u svakom slučaju ipak nisu zaboravili davati krv, što je najvažnije. Vrlo rado sam se odazvala i kad god mogu, evo mi žene nažalost ne možemo davati krv kao i muškarci svako 3 mjeseca, nego 2 puta godišnje, tako da evo trudim se 2 puta godišnje napraviti to djelo solidarnosti. Koliko je zapravo bitno često davati krv i mislite li da mi dovoljno Hrvati kao i vi dajemo krv? Pa ja mislim da su Hrvati veoma svjesni važnosti davanja krvi za razliku od nekih drugih zemalja gdje se čak to plaća, no međutim mi to solidarno dajemo i važnost davanja krvi je neprocjenjiva. Osobno ja ne dajem krv radi sebe da danas sutra bi možda meni ta krv pomogla, ali sama činjenica da vaša krv može spasiti nečije dijete, brata, sestru, to u čovjeku budi jedan osjećaj neprocjenjiv. Znači, osjeti se čovjek puno sretniji kad daje nego kad prima. Tako da je meni izuzetno drago da sam u mogućnosti, da mi je dragi Bog u biti dao mogućnost da mogu nekome pomoći na ovaj način. Načelniče, i vi ste se odazvali ovoj humanitarnoj akciji darivanja krvi. Koliko često se odazivate? Pa redovito dajem krv, doduše u našem policijskom klubu. A sljedeći tjedan je naša akcija, ali nisam u Splitu pa ne mogu dati krv, pa eto da ne propustim davanje. To je to. Koliko često vi dajete? 42. ili 3. put mi je ovo dajem. Redovito, doslovno svaki put. Svako davanje, svako 3-4 mjeseca. Sve pohvale. Mislite li da ljudi dovoljno darivaju? Ha, čujte, moglo bi i više. Zasigurno ima u Hrvatskoj više zdravih i mladih ljudi koji bi mogli dati krv na taj način, pomoći nekome, ali mislim da ipak priličan broj ljudi daje krv, ali zasigurno bi moglo i više. Darivanje krvi jedna je od najhumanijih stvari koju čovjek može napraviti. Spasiti nečiji život je nemjerljivo. Šta je kod svakog, bar u Hrvatskoj, znači svaki dragovoljni darivatelj krvi, znači dragovoljni darivatelj krvi. Znači daje dio sebe, daje dio životne tekućine koja doslovno znači život drugome, a za uzvrat ne traži ništa. Sljedeća akcija održati će se polovicom lipnja. Unatoč sve neizvjesnijoj turističkoj sezoni, turistička zajednica grada Kaštela u velikim je pripremama. Što nas sve očekuje u narednom periodu, saznajte u prilogu koji slijedi. Sljedeći tjedan turistička zajednica grada Kaštela planira postaviti 2 uskrsna jaja u Kaštel Sučurcu te u Kaštel Novom. Zbog epidemiološke situacije ove godine, nažalost, neće sudjelovati kaštelanske škole i vrtići. Mi smo zapravo sve naše planove i planirali kao da će biti sve normalno. A onda, zavisno o situaciji, ćemo pojedina događanja prilagoditi novo nastalim mjerama. Za sljedeći tjedan, ovo pred uskrsno vrijeme, smo svakako planirali postavljanje 2 uskrsna jaja, jedno u Kaštel Sučurcu, jedno u Kaštel Novom u Đardinu. To je ono što ćemo zasigurno napraviti. Neće to biti na uobičajeni način, jer da je sve podnormalno, onda bi vjerojatno u tome sudjelovali i škole i dječji vrtići i napravili bi nekakvo druženje sa kaštelanskim umjetnicima. To će biti na puno jednostavniji način.
postavljeno, možemo to samo tako reći, tehnički postavljeno, a naši sugrađani će to moći tijekom ovog vremena nakon toga i razgledati, vidjeti, tamo se fotografirati sa djecom i tako uživati malo na tim lokalitetima. U petak u oči Cvjetnice planirana je rezidba Stare masline u organizaciji Udruge Bijači. Za petak pred samu Cvjetnicu je planirana rezidba Stare masline. To će najaviti Udruga Bijači koja skrbi o Staroj maslini zajedno sa gradom Kaštelima. I bila je ideja zapravo i na tu rezidbu bi bila pozvana i djeca i vjerojatno bi se odradila kakva radionica pletenja maslinovih grančica. Bilo je nešto u planu, ali vjerujem da će to biti rezidba, da će biti skupljanje lišća od stare masline za čaj i evo, koristim i prigodu pozvati naše sugrađane na tu rezidbu u petak, znači oko podne, jedan sat kad već bude rezidba pri kraju, da uzmu grančice stare masline za blagoslov, jer evo, tradicija je oni koji nemaju vlastite masline da mogu uzeti i te grančice od stare masline za blagoslov, a i grad Kaštela šalje te grančice gradovima prijateljima, pa će tako napraviti i ove godine. Na koji će se način održati manifestacije kreativnog proljeća ovisit će o epidemiološkoj slici. Tradicionalno se već u Kaštelima radi na kreativnom proljeću koje traje 7 tjedana. Nositelj je grad Kaštela i klaster Zora. I naravno da sudjeluju sve kaštelanske ustanove, pa tako i turistička zajednica grada Kaštela, a i veliki broj udruga kaštelanskih sa različitim manifestacijama, na koji će se oni način održati i šta će se uopće održati s obzirom na epidemiološku situaciju, to zaista još ne znamo, jer su se tu trebale održavati takva događanja koja su vezana za feštu boba, za kušanje, za svjetsko prvenstvo u spravljanju sipe sa bobom, kušanje crljenka jer je 20 godina crljenka. Mislim, jedan veliki broj događanja je trebao biti kroz tih 7 tjedana koji je uključivao i vođenja besplatna za naše domaće i za goste i brodom i biciklama i pješke i u Kaštelima i po padinama Kozjaka. Kažem opet, na koji način i kako ćemo to organizirati, to još uvijek ne znam. Sajam male brodogradnje tradicionalno obilježava početak turističke sezone u Kaštelima. Kada i na koji način će se održati ove godine, organizatori će na vrijeme objaviti. Polovicom petog mjeseca pak održava se i tradicionalni sajam cvijeća. Ove godine će opet zavisiti o organizatorima i organizatori vjerojatno promišljaju ovu cijelu situaciju. Prošle godine je bio pomaknut kraj četvrtog mjeseca. Nije se mogao u to vrijeme održati. Što će biti ove godine, isto tako ne znamo. Organizatori će u svakom slučaju izvijestiti o tome na vrijeme. Turistička zajednica u suradnji sa gradom tradicionalno radi kaštelanski praznik cvijeća. Prošle godine ga nismo odradili, upravo radi epidemioloških mjera. Ove godine je plan bio da će od 14. do 16. petoga biti održan sajam. Sad, na koji će način biti održan, opet ne znamo, zasigurno na otvorenom i zasigurno sađenjem cvjetnica na tom lokalitetu sa naravno manjim brojem sudionika, jer obično bi bilo puno, jako sudionika na tim svim našim sajmovima koji su uključivali jako puno vrtićke djece, učenika, plesnih skupina. Kako će to izgledati ove godine? U toj izvedbi to nismo sigurni, ali smo pripremili i brošuru jednu koja objedinjuje zapravo 20 godina kaštelanskog praznika cvijeća, odnosno prisjećamo se svih pobjednika sa tih naših praznika cvijeća kroz fotografije tih lijepih izložaka, kuća, zapravo svega onoga što nas je učinilo zanimljivim tijekom tih 20 godina. Isto tako pripremljen je i film koji govori zapravo o svim velikim obljetnicama i 20 godina praznika cvijeća, ali isto tako i evocira uspomene na veliki broj i obilazaka, odnosno
obilazaka kaštelanskih vrtova i perivoja, odnosno natjecanja za najljepši kaštelanski perivoj. 33 udruge prijavile su svoje manifestacije za već kultno kaštelansko kulturno ljeto, koje će, nadamo se svi, proteći na način na koji smo već godinama navikli, uz obilje zabave, smijeha i bez straha od korone. Poštovani gledatelji, toliko u ovotjednom izdanju Kronike grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!